Za mene je ovo već 7. veliko natjecanje i znači mi kao prvo. Znači, došao sam ovdje kao da sam prvi put, kao da sam mladić, a ne da imam 35 i to iskustvo što smo stekli tih svih godina i tih svih velikih natjecanja, dobro nam je došlo. Bile su različite države i različiti turniri i ovo je bio UEFA, tamo je FIFA, svjetsko, europsko, ali imamo puno iskustva i već neki, ajmo sad reći, mlađi igrači imaju taj Katar i jako će nam to dobro doći. Pomoć ćemo ovima mlađima, Baturini i njima koji su prvi put ovdje, ali to je nešto što je vrh nogometa i što sanjaš kad si klinac. Tako da, kažem, osobno jako sam sretan kao i prvi puta kad sam došao. Pa to je najviše nešto, znači, Bogu hvala, igrao sam u jako dobrim klubovima. Kao što si rekao, u 4 lige sam osvojio svagdje duplu krunu čim sam došao, ali za Hrvatsku igrat nešto ipak posebno. To od kad sam bio malo, od kad znam za sebe, kad sam obukao prvi put taj dres, bila mi je želja igrati na velikim natjecanjima. Evo, već igram puno puta, tako da jako sam sretan i ponosan i to je nešto što nema cijenu. Pa, jako sam isto sretan i ponosan na svoje prijatelje koji su krenuli u taj biznis. Ja sam kao vlasnik ovdje, ali eto, više sam na telefonu i javljaju mi šta se dešava oko firme. Ide sve za sad dobro. Hvala im na radu i strpljenju i na svemu što rade i nadam se da će biti, i uvjeren sam u stvari da će biti to uspješna firma kao što sam uspješan i u ovome nogometu. A poslije ćemo vidjeti da li ću se vratiti tamo. Imam neke ambicije da, ali možda prvo da se odmorim, da uživam malo sa obitelji, jer stvarno puno izbivamo. Nemamo puno trenutaka za svoje najmilije, tako da prvo ću se odmoriti sa svojim ženom, djetetom, mamom, tatom, pa onda ću vidjeti šta ću dalje. Nogomet ili farma. Mama je rođena u Berlinu baš, ali nije to prvo što me veže za Njemačku, pošto je moj deda živio oko 40 godina u Njemačkoj i radio praktički cijeli život. Tako da me veže još puno prije nego što se mama rodila. A na kraju se ispostavilo da sam ja došao prvi praktički transfer iz Dinama u Stuttgart, gdje sam ostao 5 i nešto godina. Tako da imam poveznica, kao što ste rekli, privatnih i poslovnih. Malo njih zna točno koji su korijeni i kako je zapravo to sve krenulo i došlo, pošto puno ljudi je i nakon rata i malo prije rata išlo po Njemačkoj i raditi, pa se vraćalo u Hrvatsku itd. Tako da ima tu puno kombinacija, ali naravno da znamo da nas puno ima u Njemačkoj i da je nama Njemačka uvijek bila zemlja koja nam je puno pomogla i prije i puno ljudi je otišlo tamo radi, ajmo reći, kako su naši govorili, trbuhom za kruhom. U nogometu uvijek postoji konkurencija, naravno malo je teže kad je konkurencija Joško, ali sve je to lijepo. Na kraju dana Europsko prvenstvo je za Hrvatsku, tu svi razmišljamo isključivo i samo za Hrvatsku i o Hrvatskoj, tako da ove sve neke osobne stvari je jako bitno da se stave sa strane, jer mislim da nam je to bio preduvjet i u prošlim natjecanjima i zašto smo mi zapravo bili toliko uspješni je zato što smo jednostavno uspjeli te sve neke ego stvari staviti sa strane i svi smo bili za Hrvatsku i svi smo se borili za to. Tako i sada, tko god je na terenu, ja mislim da će davati sve od sebe za Hrvatsku i da nema nikakvih problema između igrača nas u skupini. Pa to je možda i je dobro, ne nabijaš nikakav pritisak, mada naši navijači uvijek očekuju da se borimo za medalju i da budemo prvi, ali kroz svih ovih godina smo dobili nešto drugo, a to je da nas svi jako cijene i respektiraju. To je isto jedan dodatni znak i motiv, znači da vrijediš, da radiš jako dobar posao, a to što smo outsideri, to je dobro.